Tvornica obuće Bema Banja Luka nagradila je fotografe koji su kroz objektiv svog fotoaparata zabilježili najljepši ženski osmijeh. Nebojša Kostrešević, Tamara Stanišić, Darko Gavrić i Biljana Nedić osvojili su po 200 konvertibilnih maraka i par cipela po izboru na konkursu na kojem je pristiglo više od 100 fotografija. Fotografisati osmijeh i portret za svakog fotografa je uvijek izazov. Sama ideja da se slikaju osmijeh koji je izuzetno pozitivna stvar. Druga stvar uvijek za fotografa je izazov slikat portret. Portret je ipak portret, jedna posebna kategorija i tu je sam od sebe veliki izazov bio. Vidio sam na portalu tu vijest, a fotografija je nastala nešto prije na Međunarodni dan djeteta u parku Mladen Stojanović. To je to. Majka i dijete? Majka i dijete, jest pozitivna stvar u ovom sivom vremenu, treba malo više osmijeha. I modeli koji su fotografisani poručuju da svi treba više da se smijemo. Svako svoj razlog za osmijeh može i mora da nađe. Mislim da bi ovo možda mogao biti i podstrek ljudima da se malo više smiju. Ova akcija je bila i zanimljiva, a evo i sa druge strane korisna. Tako da idemo u proljeće sa novim cipelicama. Smijeh je najljepši osmijeh svake osobe i veoma je potrebno da se bar jednom dnevno nasmijemo i da obilježimo taj dan. Evo reci mi, kako ste uopće došli na ideju da se vi prijavite ovdje u BEM-u za ovaj konkurs za najljepši osmijeh? Prijateljica mi je rekla da ima konkurs i predložila mi da pošaljem svoju fotografiju. Bilo je izuzetno teško odabrati najljepši osmijeh jer je dosta fotografija prispjelo u sanduče BEM-e. Zbog toga su umjesto jedne fotografije nagradili 4. BEM-a došla na ideju da malo animira ljude, da uslikaju, da izaberemo banjalučane spoznate kao lijepe djevojke. Moram da kažem da smo dobili preko 100 fotografija i bilo se teško odlučiti, zato smo izabrali 4 fotografije. Iznenađeni smo koliko je jako kvalitetnih fotografija, ima i lijepih fotografija, tako da se nismo mogli odlučiti. Akcije koje će animirati naše sugrađane, tvornica obuće Bema će nastaviti i to uskoro. U aprilu mjesecu, povodom Dana grada Banja Luka, birat će se najljepša fotografija grada na Vrbasu.